pozdrav širom svima. Dakle, pred nešto više od mjesec dana imali smo zadnju tiskovnu konferenciju ovdje. Sindikati udruženi u Savez samostalnih sindikata Hrvatske, a koji djeluju na razini Zagrebačkog holdinga. Tada je krenuo proces, takozvani proces savjetovanja o kolektivnom višku radnika na razini Zagrebačkog holdinga. U tom startu, kada smo dobili prve dopise od uprave, kada smo vidjeli u kom pravcu uprava misli raditi pod navodnicima restrukturiranje Zagrebačkog holdinga, a koje se isključivo odnosi ne na poslovno restrukturiranje, ne na bilo kakvu dubinsku analizu da li će Zagrebački holding u narednom razdoblju poslovati drugačije, poslovati na način da bude, da usluge koje Zagrebački holding pruža građanima budu kvalitetnije, dostupnije, jeftinije, da istovremeno organizacija rada unutar Zagrebačkog holdinga bude takva koja čini produktivnost samog društva. Ne, oni su od početka, na što smo i tada upozoravali, isključivo utvrdili sebi po nekim svojim šablonama, razmišljanjima, broj ljudi o kojem bi oni željeli pod navodnicima se savjetovati i koji bi oni željeli otpustiti iz Zagrebačkog holdinga bez ikakve prethodne, još jednom ponavljam, namjere da to otpuštanje društvo, dakle Zagrebački holding je jedno društvo sa mnogo podružnica, u konačnici posluje drugačije nego što je poslovalo u prethodnih od 2007. to je, ajmo reći, 15 godina. Da svako od tih društava generira produktivnost, generira kvalitetu, ima odgovornost. Dakle, nikakve odgovornosti u tih proteklih 15 godina nije bilo za ni jednu kunu koja je krivo utrošena na razini Zagrebačkog holdinga. Ti 5 milijardi kuna koje danas govori gradonačelnik grada Zagreba, da je ključni razlog zašto se sada ide otpuštanje radnika. Tko će odgovarati za ti 5 milijardi kuna? Da li ovi radnici sada koji trebaju biti otpušteni, da li su oni odgovorni za ti 5 milijardi kuna? Nisu sigurno odgovorni. Ili početkom godine voditelje, ti voditelji će na razini svake podružnice sjesti sa sindikatima i utvrditi stvarno dubinsku analizu, potrebiti broj radnih mjesta, svega onoga. Ništa od toga učinjeno nije. Voditelji podružnice imenovani su pred nekoliko dana. Svega dvoje ili troje voditelja su iz postojeći, ajmo reći, društava, dakle ljudi koji poznaju problematiku, koji poznaju situacijatizaciju. Kao što je i predsjednik uprave holdinga došao izvana, tako su došli novi voditelji podružnica. I sada tim novim voditeljima podružnica neka centralizacija kreira kako će oni funkcionirati i poslovati. Ali eto, oni su sada, da bi se prikazali socijalno transparentnima, socijalno osjetljivima, izradili nekakve kriterije po nekakvim socijalnim kriterijima. Ne znam koliko vam je poznato, tvrtka Robni terminali je bila tvrtka, sada je podružnica, je ta tvrtka uvijek poslovala sa dobiti. Dobit su stvarali radnici robnih terminala, a da ti isti radnici budu loptice koje se sad baca na ulicu bez konzultacije sa njihovim predstavnicima, odnosno sindikatima. Izabrana je nova voditeljica, vjerovatno, a trebala bi i prezentirati plan poslovanja podružnice robnih terminala, a onda tek razgovarati u samoj podružnici sa sindikatima i članovima uprave o višku ili manjku radnika. Trebalo bi prvo vidjeti koji radnici žele otići iz robnih terminala, i to u stimulativne otpremnine. Zatim vidjeti koje su službe gase u podružnicama, te zatim vidjeti plan poslovanja koji profili postojećeg kadra mogu zadovoljiti potrebe poslovanja robnih terminala. Kako se sve događalo vezano uz potrebe pregovora oko sistematizacije po podružnicama? Znači, mi smo u prosincu prošle godine zaista dobili od uprave, su tražili da dostavimo popis pregovaračkog odbora sindikata u podružnici. To je trebao biti znak da će se
zaista pregovori o sistematizaciji odraditi, međutim do sastanka sa upravom nikad nije došlo. Poslodavac ne uvažuje tu činjenicu i sad sam određuje potreban broj zaposlenika bez da je utvrdio stvarne potrebe, jer nikad nije došlo do sistematizacije nije napravljena. Naglasio jedan moment, dakle činjenicu da smo na jednom od prvih sastanaka koji su se desili, dakle u tom trenutku još sa svim predstavnicima sindikata koji su bili pozvani i na kojem je uprava društva željela ukazati na nekakve osnovne parametre načina, odnosno kriterija na koji su utvrđeni, na koji je utvrđen mogući kolektivni višak radnika. Tada je na tom sastanku, to je bilo negdje tijekom siječnja, točno je naglašeno dakle, da će prvi sljedeći proces biti ovo što je i predsjednik profesor spomenuo, dakle sastanci po podružnicama na kojim će se sa voditeljima, onima koji već postoje i tamo gdje voditelji još nisu bili imenovani, bilo je jasno iskomunicirano da će do kraja siječnja biti vršeno njihovo imenovanje kako bi se moglo krenuti u proces pregovaranja o sistematizaciji i budućoj organizaciji podružnica kako bi se na taj način utvrdilo dakle, koji su mogući stvarni viškovi po pojedinim podružnicama. Kao pravnik tada i shvaćajući takvu poruku, već prvog sljedećeg dana i napravio određene punomoći kako bi kolege imali i ovlast započeti upravo takve pregovore. Međutim, vrlo brzo se ispostavilo da to nije cilj holdinga, već se nastavilo sa pregovorima sa pregovaračkim odborom. Kao što ste čuli, pregovarački odbor je tijelo koje je proizašlo iz reprezentativnosti pojedinih sindikata za kolektivno pregovaranje i za ništa drugo. Dakle, to tijelo jednostavno nema ovlasti razgovarati o kolektivnom višku radnika. O tome mogu razgovarati, poslodavac može razgovarati sa radničkim vijećem, međutim, s obzirom na činjenicu da u Zagrebačkom Holdingu nema niti glavnog radničkog vijeća, a radnička vijeća po pojedinim podružnicama i nemaju ovlasti u ovom trenutku razgovarati na taj način o kolektivnom višku na razini cijelog holdinga. Daljnji proces je trebalo nastaviti sa svim sindikatima koji postoje u Zagrebačkom Holdingu.